Sukladno planu sigurnosne zaštite luke, svakih 18 mjeseci provodi se opća vježba sigurnosti, kojom su zahvaćene sve propisane stavke. Tako da smo evo odlučili krajem sezone napraviti ovu opću vježbu sigurnosti, koja evo, kao što ste vidjeli, protekla u najboljem redu. Moramo naravno biti spremni za sve ovakve i možebitne situacije kako bi sve službe, a i mi sami, bili spremni na određene izazove koji se mogu dogoditi u ovakvim situacijama. U vježbi su sudjelovale brojne službe, a ključna je bila njihova suradnja. Osim županijske lučke uprave sudjelovao je 112, policija, pirotehničari, vatrogasci, Cijan te zaštitarska služba Securitas. Cijela vježba provedena je prema osmišljenoj opasnosti. U ovoj vježbi smo imali scenarij sumnjivog predmeta, to jest torbe koja je nađena na području Velikog Mula, to jest na Glavi, u kojem krećemo u aktivaciju svih žurnih službi, stožera, saziva se stožer na mjestu događaja, te kontroliramo i nekakav smjer događaja, a i same žurne službe da djeluju što brže, što efikasnije. U prvom dijelu vježbe, u kojoj su među ostalim ulogu imali pirotehničari, utvrđeno je da se ne radi o eksplozivnoj napravi. U drugom dijelu pristigla je dojava o požaru u strojarnici broda. Glavnu ulogu u ovom dijelu preuzele su druge službe, koje su prije toga bile u stanju pripravnosti. Na temelju čega se kreću druge žurne službe, vatrogasci i brod Orlando, i pristupaju gašenju. Također, u ovom slučaju imamo brod koji ima nekih 1000 do 2000 litara goriva i opasnih kemikalija, te smo pristupili u ograđivanju branama da u slučaju ako dođe do jače požara i izljevanja tih opasnih tvari, da ne dođe u proširivanje dalje u cijelog porta. Turistička sezona je na izmaku, stoga smo provjerili je li županijska lučka uprava zabilježila neki neočekivani opasni slučaj u posljednjih par mjeseci i jesu li zadovoljni s ostvarenim rezultatima po tom pitanju. Pa nije bilo, sve ove sezone proteklo u najboljem redu, nismo imali nikakvih sumnjivih događaja, tako da mogu reći da je sezona bila iznad naših očekivanja i imamo još 2 ili 3 dolaska brodova na kružnim putovanjima, tako da možemo reći da je ova sezona za nas bila zadovoljavajuća. Iako je prema riječima ravnatelja županijske lučke uprave vježba bila uspješna, tek predstoje analize koje bi ukazale na potencijalne propuste, ali samim time i unaprijedile rad službi koje su sudjelovale u vježbi.